svečan dan za još jednu generaciju diplomanata Brodskog strojarskog fakulteta. Svoj višegodišnji obrazovni put diplomama je danas okrunilo 187 mladića i djevojaka, budućnost Hrvatske. Ivan iz Strizivojne najuspješnije među njima s prosjekom ocjena 5.0 i dobitnik dekanove nagrade. Je li bilo teško? Pa ja bih rekao kad čovjek radi ono što voli, kad uči ono što voli, zasigurno da se treba uložiti određen napor, ali nije nešto jako, kako bih rekao, teško, da se čovjeka jako umara, smara, jer to pruža jedno zadovoljstvo kroz učenje novih sadržaja koji su čovjeku prije bili zanimljivi. Ivan je trenutačno u Austriji, ali kaže vratit će se u domovinu. Sad trenutno sam upisao doktorski studij, nastavio sam studij u Austriji i usput radim u istraživačkoj kompaniji gdje se bavim tim daljnjim istraživanjima, definitivno to za 3 godine, to je nastavak studija. Tako da ja vjerujem da hoću. Odmah do Ivana s prosjekom ocjena 4.9 je i mladi student Luka iz Valpova, također dobitnik dekanove nagrade. Pa ova nagrada mi puno znači, jer to je zapravo nagrada mog truda što sam uložio tijekom ovog školovanja i samo mi je daljnji poticaj da budem još bolji. Trenutno pišem diplomski za jednu firmu, pa ću se vjerojatno preseliti u Zagreb i tamo nastaviti život, raditi i tako. Ostaješ u Hrvatskoj? Ostajem, da. U tom kontekstu poruka mladima? Treba se zalagati, truditi, puno truda uložiti i sve će doći na svoje s vremenom. Lucija iz Pleternice završila je pak sveučilišni preddiplomski studij s prosjekom ocjena 4.2 i planira nastaviti obrazovanje. Dalje idem na energetiku, to je smjer naš, 4. i 5. godina. Isto na strojarskom fakultetu? Da. I dalje vjerujem da imate nekakve ambicije za posao u struci? Pa naravno, ako igdje ima posla, mislim da to ima kod nas. Mislim s našom strukom. Je li bilo teško? Pa bilo je teških trenutaka, ali sve se uz dobru volju može svladati. Poruka mladima? Pa da budu ustrajni u svojim željama i da se sve može uspjeti kad se hoće. Ovih 3 mladih dobili su nagrade za izvrsnost, među njih ukupno 10 i primjer su kako se može uspjeti uz puno truda i upornosti. Mi smo ponosni, kao što bi svatko i trebao biti ponosan na tako veliki uspjeh, na veliki broj mladih ljudi koji su pronašli pravi put, koji su pronašli sebe, evo na našem strojarskom fakultetu, većina u Republici Hrvatskoj, a kao što ste mogli čuti od kolege Raguža, neki su otišli van, vratit će se Austrija, Danska, Švedska, vratit će se neki od njih i mi to ne možemo zaustaviti, samo naša je želja da što veći broj ljudi ostane u Republici Hrvatskoj, jer Republika Hrvatska, svi mi zajedno s njihovim roditeljima investirali smo u te ljude da grade budućnost svoju i našu u Republici Hrvatskoj. Pa se postavlja pitanje kako zadržati mlade stručnjake u Hrvatskoj i ima li perspektive za njih na domaćem tržištu rada? Naravno da ima, ali isto tako tim mladim ljudima treba ponuditi kvalitetna radna mjesta, dobro plaćena radna mjesta, a to je ono što mi zajedno s gospodarstvom moramo napraviti. I onda će ti ljudi ostati ovdje, neće razmišljati o tome da odu negdje drugdje, osnovat će svoju obitelj u Republici Hrvatskoj i ponovo ćemo biti ono što želimo. A to je, ističe profesor Samardžić, sasvim sigurno kapital za Hrvatsku, a ne samo izvrstan izvozni proizvod. Njihov se trud mora isplatiti, poruka je i brojnih uzvanika s današnje svečane promocije, među kojima su bili dekani ili prodekani visokoobrazovnih institucija iz Zagreba, Osijeka, Požege, Čakovca, Bjelovara. Jako nam je drago i primarni cilj nam je da ne proizvodimo kadrove za Zavod za zapošljavanje, nego za tržište. Ima li perspektive na tržištu rada? A za ovo naše 3 smjera ima. Moram priznati da ima, nadam se da će tako ostati. A to su primjerice u Bjelovaru mehatronika i računarstvo, jer IT sektor ima jako dobru budućnost. Baš kao i kompletno STEM područje u kojemu se osobito cijeni izvrsnost. I ove godine nagradu gospodarstvenika suradnika u obrazovanju dobilo je 5 studenata. Među njima 3 od Društva za tehniku zavarivanja Slavonski Brod i 2 od Privredne banke Zagreb.